Jurica Pažen i Aerodrom premijerno predstavljaju spot Ima li to kraja. Potpisivanjem diskografskog ugovora Rade Šerbedžija i Croatia Records potvrdili uspješnu suradnju. Održan prvi virtualni koncert Crvene jabuke. Bližimo se završnici glasanja za Večernjakovu ružu. Nova godina Mejaša u studiju Dalibora Petka. Haustor među top 4 najprodavanijih vinila veljače. Premijera Kornelijina spota Ja sam takva kakva sam. Kruži globusom, molitva za spas, jer četiri jahača dolaze po nas. Pod maskama svud sablasni je ples, a za dobro jutro stiže zemljotres. Do kraja, što nam se to piše? Ima li do kraja, dosta mi je više. U ogledalu ne vidim svoj lik, njega me gleda nervni bolesnik. Kad nemoć i strah okuju ti um, spavaš u trenirci, drzaš se na šum. Ima li to kraja, dosta mi je više. Legendarnog glumca, pjesnika i glazbenika Radu Šerbedžiju i direktora diskografske kuće Croatia Records Želimira Babogreca povezuje isti rodni grad, ali i dugogodišnja uspješna suradnja koja je ponovno potvrđena potpisivanjem novog diskografskog ugovora. Rade je rijetka osoba, Rade je umjetnik širokog pogleda, širokog razmišljanja. Voli pjevati, on jednostavno, rijetki su ljudi koji toliko vole pjevati kao Rade, i evo, posrećilo nam se da je to jedna duga, uspješna suradnja još od vremena Jugotona, koja se evo i svih ovih godina produžava. To je jedno prijateljstvo, to je jedan dobar način razmišljanja. Lijepo je u toj suradnji zato što stvarno Želimir je iz one generacije ljudi, moja generacija zapravo, skupa smo nekako odrastali,
iz Vinkovaca smo znamo se, ali ne govorim to zbog toga, nego on zaista sve naše te tada neke velike rokere i velike muzičare, družio se s njima, svirao najprije s njima i onda ih predstavljao na neki način i pomagao im da stvaraju svoje karijere. Tako da u tom smislu on jedan predan čovjek muzici. Za Radin ulazak u glazbu presudnim se pokazao susret i prijateljstvo sa Arsenom Dedićem, prema čijoj je pjesmi Ne daj se Ines nazvana i prva ploča koju je Rade, tada već popularni glumac, objavio 1974. godine. Neumorni Rade proteklih pola stoljeća sa lakoćom niže i glumačke i glazbene uspjehe. Posljednji studijski album Ne okreći se sine objavio je krajem prošle pandemijske 2020. godine. Uskoro bi svojoj kolekciji Porina mogao dodati i treći, budući da je osvojio ovogodišnju nominaciju u kategoriji za najbolji album zabavne glazbe. Eto pjesma za uz plod, eto pjesma, još sam tu. Ja se bavim muzikom, ali na neki način ne u tom smislu sada da je to moja osnovna profesija, tako da u tom smislu ne radim ni albume, ni ti pjesme da bi dobio neku nagradu. Svjestan sam koliko ima mnogo ljudi koji se bave cijeli život tim poslom i kojima je to osnovna profesija. Tako da sam ja tu pomalo stranac. Njegov dugo boravak u Americi je učinio da on na sve ovo što radi drugačije gleda nego prosječni hrvatski izvođač. Znači uvijek su nam nekako te letvice puno višlje i puno više očekujemo da to i ljudi razumiju. Nije sve bilo lagano, nije s početka bilo jednostavno objasniti njegove umjetničke poteze sa Miroslavom Tadićem, sa svim ostalim suradnicima, ali evo polako dolazimo izgleda na plodno tlo, ljudi razumiju, ljudi vole i uživaju u tome. Osim u aktualnom albumu i singlu Govorila je tako tiho, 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 publika će moći uživati i u virtualnom koncertu koji Rade priprema početkom travnja. Njegovi koncerti istinski su užitak, a posljednji koji je održao bio je u prosincu prošle godine u Opatiji. Stoga najava Šerbeđijinog virtualnog koncerta itekako veseli njegovu brojnu publiku, koja će ovog puta istovremeno na svim kontinentima uživati u pjesmama jednog od najvećih glumaca s ovih prostora. Govorila je tako tiho, tiho, tiho. I da je moje tilo, da je moje tilo. Koncert na svoj način bio je naziv prvog virtualnog koncerta Crvene jabuke, kojim je omiljena sarajevska grupa predvođena Draženom Žerićem Žerom svojoj publici pružila do sada za njih nepoznato koncertno iskustvo. Crvena jabuka prošle godine obilježila 35 godina postojanja, albumom s pjesmama posvećenih Sarajevu, gradu iz kojeg su potekli i u kojem su 1985. nastali, ali i aktualnim albumom Tvrđava koji se odmah nakon objavljivanja našao na prvom mjestu HR Top 40 liste najprodavanijih domaćih albuma. U slavljeničkom tonu Crvena jabuka zakoračila je i u 2021. godinu, u kojoj nas je u gotovo dvosatnom virtualnom spektaklu provela kroz sve njihove uspješne godine, ispunjene nezaboravnim hitovima, ljubavnim evergreenima u kojima su uživali njihovi obožavatelji sa svih strana svijeta. Glasanje za nominirane u 7 kategorija ovogodišnje Večernjakove ruže, medijske nagrade koje se dodjeljuje od 1994. godine, završava 14. ožujka u 10 sati. Među nominiranima našla su se brojna uspješna televizijska lica i radijski glasovi, emisije, glumci i glazbenici koji se bore za prestižnu nagradu. Među zadnjima su i Damir Urban, koji je na proljeće svoje sugrađane oduševio svirkom iz autobusa, te na ljeto novom pjesmom Nitko osim nas. I prošlogodišnja dobitnica Porina za najbolji pop album Vana, koja je oduševila autorskim pjesmama Loš trenutak i Puna memorija. Nemaš biti zašto nispunjen ni ljud.
Glumac i glazbenik Rade Šerbedžija našao se u nominaciji za kategoriju glumačka ostvarenja zbog sjajno odigrane glavne uloge u filmu Ribanje i ribarsko prigovaranje. Radijski angažman uspješnim se pokazao za suradnicu i voditeljicu CMC televizije Edinu Pršić. Njezin radijski glas dio je emisije koja se bori za Večernjakovu ružu. Večernjakova ruža je godišnja nagrada koju Večernji list po izboru publike dodjeljuje za najbolje uratke i osobe u svijetu medija, glume i glazbe. Dalibor Petko Show vratio se na male ekrane, a nakon što je sedmu sezonu otvorio uz Franku, Petko je u studio pozvao Mejaše. Ove nedjelje smo pripremili opet brdo zabave, brdo pozitive, sviramo sve svoje najveće hitove, malo ćemo se posvetiti više novom albumu. Tamburaši u Starkama ove će nedjelje putem TV ekrana svirkom predstaviti svoj novi album. Drago nam je da možemo po prvi puta i to baš u njegovoj emisiji predstaviti naš novi album Nova godina, koje nismo evo imali prilike u život svirati za našu dragu publiku. Gledajte nas i ove nedjelje u 15 sati u Dalibor Petko Show. Nakon što je okrunio HR Top 40 listu najprodavanijih domaćih albuma u fizičkom izdanju, album Haustor grupe Haustor nalazi se na 4. mjestu Top 10 najprodavanijih vinila. Reizdan je povodom proslave 40. godine Novog vala, a prva tiraža albuma gotovo je rasprodana na sam dan objave. Nova tiraža albuma očekuje nas uskoro. Prvo mjesto najprodavanijih vinila pripalo je Majkama i reizdanju albuma Milost, a na drugom ih mjestu slijedi reizdanje prvog albuma Pips Chips and Video Clips. Na trećem mjestu našao se 20. studijski album Olivera Dragojevića Vridilo je, odnosno limitirano vinilno izdanje kojem je proslavljeno 15 godina od originalne objave albuma. Lažnog srebra. Ja sam takva kakva sam. Buntovna, kažu da sam malo onima kojima je Ne, ja nisam bezgrešna. Ne dam da mi sreću kroje oni što se svega boje. Slobodna i uvijek samo uporna. Nikog ja ne molim, nije bed, priznat mi da volim onoga koji mi pravi. Glass.
ti ništa mi ne znače. Neka smijem se, neka plačem, ne kad od sreće skačem. Kad je glasno ja kažem jače. Pogledi ništa mi ne znače. Neka smijem se, neka plačem, je.